Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, vjerujem da smo svi imali i bili u prilici slušati djecu dok se igraju i međusobno razgovaraju. Čuli smo od njih kako znaju nekada se prepirati i raspravljati čiji je tata najjači, najsnažniji, najutjecajniji u društvu. I to su samo dječji razgovori. I to sve ostane na njihovoj dječjoj razini. Ali toliko puta znamo čuti i od odraslih, onih zrelijih ljudi, kako i oni znaju isticati svoj položaj, neku službu u društvu ili u zajednici, te se na taj način žele nametnuti kao glavni, kao vođe. Iz ovoga evanđelskog ulomka saznajemo da Isusovi apostoli, učenici nisu bili oslobođeni te napasti, da su i oni raspravljali među sobom tko je od njih najveći. Isus prozire njihove misli, njihova srca, a on misli o nečemu drugom, onome što ga čeka u Jeruzalemu. Dok Isus govori o svojoj muci i smrti, učenici su u svojim mislima negdje daleko od toga. Pomalo su zbunjeni onim što Isus naviješta, ali to ne spriječava da razmišljaju o nečemu što nije u skladu s Isusovom porukom. Oni žive u nekom drugom svijetu i maštaju o nečemu što je privlačnije od govora o križu i umiranju. Treba će još vremena da im taj Isusov govor postane razumljiv, da ga uspiju čuti i da ga usvoje, da o njemu razmišljaju. A čuli smo o čemu oni razmišljaju. Oni razmišljaju o tome tko je među njima najveći. A Isus razmišlja o nečemu drugome, priprema se za nešto drugo, o svom poniznom ulasku u muku, a oni maštaju o tome tko je prvi, tko je najveći i među njima najvažniji. Idu zajedno sa Isusom, ali njegov put nije njihov put. Razgovaraju sa Isusom, ali njegove misli nisu njihove misli. Iako su skupa, pravci im se u nekim stvarima razilaze. Kako se Isus mogao osjećati znajući o čemu to njegovi učenici razmišljaju? Uopće se nisu pokazali spremni da upitaju nešto više o tome. O tako važnim događajima iz Isusova života oni se ne usude razgovarati. Čak imamo dojam da se i boje toga. No Isusa to nije obeshrabrilo. Nije izgubio strpljivost s njima, ani danas s nama. Nije Isus htio mijenjati svoje učenike, uzeti neke druge, nije tražio sposobnije i učenije od svih koji su oko njega. Ostaje zajedno s njima i nastoji ih poučiti na vrlo konkretan i jasan način. Dok su oni tako maštali o tome tko je najveći, Isus čini nešto što ih je pokrenulo iz njihovih maštanja. Gledaju ga kako prihvaća za ruku jedno dijete, jednog dječarca i stavlja ga uza se. Prenili su se tada iz svojih zanešenih razmišljanja i pažljivo promatrali što će im Isus sada reći. Što želi s tim djetetom usred odraslih i ozbiljnih ljudi?
Nakon geste slijedile su riječi, Isus se obraća svojim apostolima. Tko primi ovo jedno dijete u moje ime, kaže, mene prima. Ove Isusove riječi djelovale su na njih poput paljevine. Gledali su jedni druge, zatim Isusa kako sjedi s djetetom posred njih, pa opet gledaju jedni u druge. Osjetili su kako ih je Isus pročitao u njihovim razmišljanjima. Bilo im je tada sigurno neugodno pri srcu. No Isus ne pravi iz toga nikakav teatar, ne osuđuje ih, niti im prigovara. Jednostavno pokazuje i uči kakvi trebaju biti. Tko je najmanji među svima vama, taj je velik. Ovo je potpuni obrat njihova razmišljanja. Ostanimo malo nad ovim biblijskim prizorom. Što meni, što tebi večeras govori ovaj prizor, što govori za moj osobni život? Gdje ja to želim biti prvi, najveći, najbolji? Naučimo i mi iz ovoga prizora jednu lekciju, kako nije velik onaj koji vlada i zapovijeda, nego onaj koji se stavio u službu drugima, koji svaki dan iz ljubavi prema Bogu pomaže čovjeku koji je u potrebi, koji svoje slobodno vrijeme i talente daruje onima koji žive na rubu društva, koji su ljudi odbacili. I to onaj koji služi iz čiste ljubavi, u njemu nema zavisti. Njemu nije važno što će reći ljudi, što će reći drugi o njima. Njemu je važno da Bog vidi njegovo djelo. Bogu hvala. Ima i danas oni koji služe i pomažu čovjeku, a ne govore o tome nikome i nema ih na naslovnicama, u medijima i portalima. Oni za snagu, za služenje crpe iz Božje riječi, iz Euharistije, pa nekada sate i sate prevode pred presvetim, pa onda idu služiti onima koji su najpotrebniji, pa iz drugih sakramenata, a ne traže oni nadahnuće i uporište u ljudskim ispraznim riječima. Draga braćo i sestre, treba čovjek puno na sebi raditi, treba sebe izgrađivati i tek onda može razumjeti ove Isusove riječi i provesti ih u svoj život. Zato trebamo puno, puno moliti da nas Gospodin ispuni svojom ljubavlju. Vratimo se sada završetku evanđelskog ulomka, gdje Ivan preuzima riječ, mi bi rekli mijenja temu, ali još uvijek pokazuje da ostaje u mislima koje su njemu drage. Ivana opterećuje drugi, onaj koji nije u njihovu krugu, u njihovoj zajednici, da li on može nešto slično učiniti kao i oni? Da li on može činiti dobro? Ivan je uvjeren da samo oni mogu dobro činiti, da drugi koji nisu dio njihove grupe ne mogu učiniti ništa u Isusovo ime. Čak su mu i branili, jer je zavist prevladala u njihovim srcima. Da li je to bila zavist ili nešto drugo, to Isus samo zna, pa i zato poučava da trebaju biti široki i da trebaju druge prihvaćati. Ako netko čini dobro, da trebaju biti sretni zbog toga, a ne zavidni i ne smiju biti prepreka drugima u činjenju dobra. To znači moraju biti široki, trebaju prihvaćati i druge koji nisu u njihovoj grupi, ako isto tako čine dobro. Draga braćo i sestre, vjerujem da ćemo se i mi ovdje pronaći među Isusovim učenicima. Mi današnji Isusovi učenici, koji se barem tako nazivamo, često znamo biti i mi isključivi. Znamo biti zavidni kada netko čini dobro i poziva se na samoga Isusa. Kaže da čini dobro drugima iz ljubavi prema Isusu, da se jedino tim vodi ničim drugim i da ne želi nikakvu korist za sebe. Mi ne želimo vidjeti to dobro koje je učinjeno, već gledamo onoga koji ga je učinio.
to nas zna toliko puta opteretiti da nekada, nažalost, prelazi u mržnju. U takvom stanju naš odnos ne može biti dobar ni prema kome, ni prema Bogu, a ni prema bratu čovjeku. Molimo danas na ovoj svetoj misi Gospodina za milost, da znamo prihvatiti dobro koji drugi čine, one koji nisu iz moga kruga, moje zajednice, moje neke skupine. Ne smijemo biti zavidni ako dobre ideje dolaze iz drugih prostora u kojima nisam sam prisutan. Da podržim sve one dobre akcije, oni koji su ih poduzeli, iako se možda s njima u nekim stvarima ne slažem. Na kraju ovoga razmišljanja obratimo se i Mariji, Isusovoj i našoj majci. Neka nam ona pomogne da ostanemo maleni i jednostavni, da se znamo radovati i veseliti onim malim i jednostavnim stvarima u životu. Ona je išla, trčala služiti drugima, pomagala je svojoj rodici Elizabeti, a nije o tome pričala i to reklamirala. Budimo i mi poput Marije ponizni i zajedno s njom radujmo se svemu onome što se u crkvi i svijetu iz ljubavi prema Bogu čini dobroga. Amen. Hvaljen Isus i Marija.